dragi prijatelji, dragi pratitelji, dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija. Evo nas u novoj epizodi, u novoj sezoni našega podcasta Molitvene zajednice Svete obitelji. Evo, nakon mini zimskog sna, opet smo se okupili. Probat ćemo u ovoj sezoni pričati o različitim zanimljivim temama. Hvala vam što nas pratite, a u evo prvoj inicijalnoj epizodi opet nas dočekuje naš Ivan Đanko. Ivane, staro poznato lice. Staro poznato lice s kojim smo počeli prošle godine. Evo nas na početku jedne nove godine, nove sezone. Ivan nam se ovdje danas pridružio da pričamo o jednoj jako zanimljivoj temi, da pričamo o vodstvu. Pa ovako odmah u glavu, Ivane, kako izgleda život voditelja jedne molitvene zajednice? Pa morali bi ga naći da ga pitamo. Pa izgleda, kako izgleda? Izgleda uobičajeno. Znači, od jutra misliš kad se probudim? Pa da, pa sve, komplet priču kompletom želimo. Da, pa evo, probudim se ujutro nakon dobro neprospavane noći. Kvalitetno neprospavane noći. Da, pa ništa, buđenje, lagano dolazim sebi i ako uspijem doći sebi, onda sam na koljenima lagano i evo, predavanje Bogu, predavanje dana dragom Bogu. I to ide nekako zahvala za današnji dan, za ovo lijepu noć. Predavanje članova obitelji ili ti kućne crkve. Evo, molim da Gospodina blagoslov za njih i onda predavanje sveopće crkve. Evo, nekako trudim se svako jutro Gospodina zamoliti, ako želi, dati mu zapravo svoju slobodu da me upotrebi u današnjem danu na način koji hoće i kako hoće, stavlja mu se na raspolaganje i evo onda nakon toga, ako mi Rafael prva smjena, njega vozim u školu i sveta misa i evo poslije mise posao ili rad u našem uredu molitvene zajednice. Dobro presjećeš sa kavom nekom. Presjećem sa kavom, to se ne spominje, to se podrazumije. Aha, to je dio ovog uredskog posla. Tako to je dio. Da. Ima ono dobro podrazumijevanje, puno pričam o onom lošem podrazumijevanju, dobro podrazumijevanje je 2 do 4 kave. Da. Dobro. Pa ništa, evo, to je to u principu, onda dolazi ručak, dolazak doma. I evo je popodne pokušavam biti na raspolaganju svoje obitelji, dakle do ono što se kaže do nekog podneva, tamo 2 sata, 3, napraviti sve što treba za ljude, za zajednicu i za posao i onda nakon toga biti na raspolaganju obitelji. I evo, dolazi kraj dana, opet molitva Gospodinu zahvale i Ma da, sa toliko molitve, pa valjda i nešto i sa... Pa malo je to je i malo. Valjda nešto i sa svojom gospođom provedeš vremena malo. Onako. A pa sa gospođom, s gospođom to je od 3 do 11. Aha, dobro. Da. Gospođa je onda upletena priče. Tako je, da. Da, pa malo ništa. Malo nasamo provedete neko vrijeme u razgovoru i molitvi. Pa gledaj koliko nam djeca dozvole, 3 klinaca imamo i onda evo kad njih sredimo, onda šta nama ostane, onako baš za nas nasamo, ali mi volimo biti jedno s drugim, pa znamo si napraviti vrijeme za sebe. Tamo bilo to 12 u noći, 11 navečer, ali ti zajednički trenuci nas nekako drže cijelo vrijeme u tom nekom fokusu. Tako nam je bilo od početka veze, pa evo do dana današnjeg, hvala Bogu, krasi nas ta želja da si pričamo, brbljamo, glupiramo se, smijemo, planiramo i ponekad se posvađamo. Da, jako rijetko. Da. Dobro, to je presjek jednoga dana. Ti si voditelj molitvene zajednice Svete obitelji, to već
određeni broj godina. Ne treba to govoriti. Neki broj godina. Kako izgleda takva jedna odgovornost? Dakle, voditelj si laičke molitvene zajednice, pomažeš ljudima, moliš za ljude, dakle, zajednica ima određene službe, određene aktivnosti, poslanja u ovome svijetu, u našemu gradu, Osijeku. Kako izgleda biti u takvoj jednoj, na jednoj takvoj poziciji? Šta uključuje jedna takva rola, jedna takva uloga voditelja molitvene zajednice? Ne mislim specifično u svakome danu, nego generalno, dakle, čemu si sve izložen, šta sve moraš raditi da bi jedna molitvena zajednica se rodila, da bi ona napredovala, da bi opstala, da bi njezini članovi u svakodnevnom svom životu, gdje god žive, kako god im je poslanje u svijetu, da bi u stvari bili dio tog intimnog zajedništva, intimne blizine unutar jedne molitvene zajednice. Sad si ti to puno ovoga pitao i puno lijepo si sročio to pitanje, a odgovor možda neće biti tako baš ovoga sočan. Dobro. Da, pa gledaj, nema tu sad neke prevelike mudrosti, barem u mom slučaju, i zato je zajednica taka kakva je, specifična. Pa dobro, mi smo već sad nekako zreli ljudi, zreli muževi, zrele majke, zrele osobe općenito, nekako ili ulazimo u te zrelosti i stvari su već pomalo i posložene, jel? Tako da ne treba sad tu puno nešto, što se kaže, izmišljati neku toplu vodu ili stavljati fokus na mene u smislu da sam neka žrtva koja nosi jedan silan teret. Poslije tu više elemenata. Ono što mi se čini da je najbitnije, a to je biti postojan, da ja kao voditelj budem postojan i prisutan, da u meni postoji taj žar za Kristom prije svega, ne za evangelizacijom kao takvom. Tu može biti zamka, evo, mi smo već postali profesionalci, ono što se kaže, ide nam evangelizacija, znamo to, stekli smo neke vještine. Pa se to pretvori u cilj nekakav. Tako je, i onda evangelizacija bude svrha sama sebi, puna sam usta evangelizacije i to onda na kraju se pretvara u neku ljudsku silu i gdje je ljudska sila, tu međuljudski odnosi pucaju. Ovdje, znači, ja mislim da je bitno, jer ja to pokušavam, dakle, biti u žaru, molitvenom žaru odnosa sa Gospodinom, onda to unositi u našu zajedničku fizičku i duhovnu stvarnost, zatim biti prisutan kao takav, i ta prisutnost je jako bitna, prisutnost oca u obitelji je bitna, pa prisutnost voditelja zajednice, ali svih onih koji imaju službe, mislim da je ta prisutnost jako bitna. Jer ta prisutnost donosi jednu određenu vrstu sigurnosti. Znaš, kad postoji u obitelji neki problem, postoji neka bolest ili neki se događaj težak dogodio ili postoji u gradu, u zemlji, u svijetu neka opasnost, nadvija se neka muka koja nam je svima jasna, lakše je preživjeti, lakše je živjeti u takvom stanju kad si zajedno s nekim, kad je obitelj prisutna. Lakše je nositi križ, lakše je trpiti, lakše je patiti, samim time lakše je rast i gibati se u duhu, rast u svetosti kad smo zajedno. Tako da ta prisutnost je bitna i mislim sve više mi se to nekako onako otvara, dosta je bitno biti staložen i biti razborit i biti smiren. Dakle, biti smiren. Jedna zajednica molitvena i zapravo bilo koji skup ljudi je skup različitih osobnosti, različitih karaktera, različitih prošlosti, različitih iskustava. I svatko ima neku svoju viziju, svatko ima neku svoju ideju kako bi trebala izgledati zajednica, kako bi trebalo izgledati neki oblik zajedništva. I puno puta naše ranjenosti, naše slabosti projeciraju krive slike o zajedništvu
I onda puno puta to ide na leđa voditelja neke zajednice. Pa evo, samim time mogu reći i na moja leđa to nekad zna ići. Ništa to ne bude nikakoj zloj namjeri, hvala Bogu, niti imamo zlobnih ljudi u našem zajedništvu koji ti namjerno stavljaju neki teret na leđa. I onda u takvim okolnostima, evo, čini mi se da je jako bitno biti smiren, biti opušten i pod navodnike neki problem u očima ljudi koji je jako velik, a velik je, kažem, ako si ranjen na nekim područjima, staviti na neku malu razinu, staviti ga na svoje mjesto. I evo, i na taj način nekako unositi mir. Ok, ništa nije tako strašno, to ne treba biti, taj neki problem ne treba biti izvor tako neke silne, velike muke. Ajmo to malo smiriti, sve u redu, posvijestiti ljudima zašto smo tu, zašto smo u zajedništvu, posvijestiti ljudima koliko smo blagoslovljeni jedni sa drugima i evo i na taj način prevladat krizu, muku, šta god i ići dalje. Znači ispuhat problem, malo mu se nasmijati. Tako je, evo, to je, da, to si jako dobro rekao. Mislim da je i humor samim time jako bitan. Ako neko još ima karizmu humora, to je jako dobro. To može jako pomoći. Treba se na problemu nasmijati. Biti realan, biti ozbiljan u jednu ruku, imenovat problem problemom, vidjeti koji je uzrok, zašto je došao, zašto ostaje još, šta bi mogli poduzeti, ali sve opušteno i nasmijano. Jer nijedan problem nije veći od ljubavi i od Gospodinovog vodstva. I evo na taj način zapravo učimo se prepuštati zaista da Gospodin vodi zajednicu, da nas njegov duh nadahnjuje. Tako da evo, ja bih rekao da su to možda neke glavne... To zvuči kao full time posao. Pa da, je. Kao posao 24 sata, ne samo za 8 sati u jednom danu, nego mi se čini da takva vrsta posvećenosti i prisutnosti u životima ljudi zahtijeva da budeš dosta prisutan i dostupan u različitim uvjetima, različitim okolnostima. Vjerojatno ljudima se događa puno toga kroz život, prolaze kroz turbulencije na poslovima, sa bolestima, suočavaju se sa smrću članova obitelji, svašta nešto. I onda u zajedništvu pokušavamo biti prisutni jedni za druge, a tu je vjerojatno uloga voditelja onda posebno naglašena, jednostavno isturena. Pa no uloga voditelja je kroz godine, ako zajednica opstaje, ako zajednica raste, ako možemo prepoznati u njoj vodstvo Duha Svetoga, onda je zadaća voditelja i da pomogne drugima, da postoje voditelji, da im pomogne u duhovnom rastu, da ljudi preuzmu odgovornosti. Kad se to dogodi, onda je puno lakše biti voditelj zajednice. U principu ti se pretvaraš u jednog nadglednika u ljubavi, koji nadgledaš, pomažeš drugim voditeljima da preuzmu svoju odgovornost, da rastu, da se mogu razvijati u tom leadershipu i stvar postaje onda puno lakša, jel? Tako da onda to više nije tako problem. Nema više voditelj samo teret, nego je taj teret pravilno raspoređen i na druge voditelje. Znači jedna od uloga vođe je podizati druge vođe. Tako je. Graditi druge vođe. Super, to je jedna bitna tema, vratit ćemo joj se malo kasnije. Ali evo, znači na tvome primjeru sad smo probali smo evo opisati kako izgleda život jednog kršćanskog vođe laika, konkretno u tvom slučaju voditelja jedne molitvene zajednice. Idemo povući paralelu sa vođama u svijetu. Kako danas svijet doživljava vođu? Šta traži u vođi? Koja su očekivanja od nekoga vođe u svijetu? Bilo da se radi o voditelju kulturno-umjetničkog društva ili se radi o voditelju u nekom biznisu. I ti i ja imamo to iskustvo, imamo iskustvo djelovanja u svijetu poslovanja, u svijetu biznisa, gdje smo stvarno susretali brojne vođe, dakle druge poduzetnike, voditelje firmi, voditelje timova, vođe na različitim razinama.
evo, bilo da se radi o poslu ili se radi o društvu općenito ili vođe u politici, šta primjećuješ da svijet cijeni kod takvih vođa i koja je razlika između toga što svijet danas traži u vođama, šta svijet želi, očekuje od vođe i onoga što mi kršćani nekako vidimo da bi vođe trebali biti? Da, pa čini mi se da svijet očekuje snažne vođe, očekuje mesije, očekuje spasitelje, očekuje moćnike koji jednom riječju mogu presjeći neku stvar ili učiniti da nešto bude dobro, plodonosno, bogato, snažno, moćno, sigurno. I nekako svijet ne pozna u principu sebe, to jest ljudi ne poznaju u svijetu, možda generalno razmišljajući, ne poznaju koja je snaga u pojedincu, koja je snaga u svakom čovjeku, ne poznaju na šta su pozvani kao ljudi, kao jedinke koji su dio opet onda nekoga društva i onda kao taki polupani u principu traže da ih netko usmjeri, jel? Traže da netko preuzme odgovornost jer oni nisu pozvani na neku dublju odgovornost, ne osjećaju se pozvanima jer je to ugušeno u njima. To je ja mislim ciljana strategija zloga duha koji hara u ovome svijetu i uništava ljude da budu dakle kopije, da budu ljudi bez svog identiteta i samim time ti nešto radiš, ali u principu ne osjećaš se da si ti pozvan na nešto veliko ili veliko pod navodnike, da preko tebe Bog može ostvariti nešto značajno, ne samo za tebe, za tvoju obitelj, nego možda za tvoj grad, gradić, selo, državu, što ti ja znam. I onda automatski u čovjeku je potreba da bude sređen, da funkcionira i onda se prebacujemo na vođe. Prebacujemo se na tu jednu osobu koju isto možda u duhovnom pogledu zli duh nadahnuje da se istakne, da ispliva, da se izdigne, da se sama promovira i kaže evo ja bih mogao vas spasiti, ja bih vas mogao povesti. Mi takima povjerujemo, oni pokazuju jednu aroganciju, pokazuju jednu svemoć, pokazuju zapravo lice malih božanstava, pokušavaju se igrati Boga i evo, ovaj svijet, vidimo to od kad poznajemo svijet, da svijet to prihvaća i da svijet uvijek pade na tu foru. Tako da evo, ja mislim da u očima svijeta jedan vođa takav treba biti. Znači moćan, jak, drzak, spreman svima odgovoriti. Probitačan, tako je, dobar retoričar. Da u njemu mi vidimo sve ono možda što bismo mi htjeli imati. Mi bismo htjeli biti priznati, mi bismo htjeli biti jaki, mi bismo htjeli biti samostalni, mi bismo htjeli biti moćni. I to vidimo sve u tim vođama. A zapravo oni to nisu, nego njihova snaga je u nama. Možda malo filozofija, ali kad razmišljaš, njihova snaga je u nama. Dakle, nisu oni tako snažni, moćni, jaki. Tako je. Autoritet. Tako je. Mi ih podržavajući, glasajući za njih, dajemo im autoritet. A zašto mi to radimo? Zašto uvijek lošim vođama dajemo autoritet? Bilo to na ljevici, bilo to na desnici, jel? Zato što iznutra nismo u duhu svetome poravnati sami sa sobom, sa Bogom, samim time u sebi ne znamo imenovati grijeh svoj, ne znamo imenovati svoju slabost i kad to ne znamo imenovati u sebi, onda to ne možemo imenovati ni u njima. Pa nam recimo baš u našoj zemlji, na desnici, na desnom spektru koje mi svi stremimo, zdravoj desnici kao kršćani, katolici, dakle u smislu desnica je ona koja podržava tradicionalne kršćanske vrijednosti. Mi imamo loše ili poluloše ili slabe vođe koji su slijepi i gluhi na korupciju, na nemoral i pitamo se zašto ih izaberemo. Pa zato što mi u sebi nismo imenovali svoj grijeh, prvo u sebi, dakle nismo vidjeli grijeh, nismo ga se odrekli. Samim time kad ne vidim u sebi grijeh ili kad žmirim na svoj grijeh, vidim ga ali žmirim na njega, onda žmirim i na njegov grijeh.
I onda kažem, ok, bolje ona klasična mantra u Hrvatskoj je bolje ovi nego crveni, bolje ovi nego zeleni, bolje zeleni nego ljubičasti. Znaš, i tu se vrtimo u tome krugu. Da, jako zanimljivo mi je kao nastavak možda na tu temu. Ajmo probati još ući malo možda dublje u tu psihologiju jednoga vođe u ovome svijetu. I u psihologiju i naravno u duhovnu stvarnost koja njega okružuje i nadahnjuje. Jer meni se čini da ti ljudi, a ja sam dio toga svijeta, ja sam jedan vođa u svijetu poslovanja, ti si isto moraš funkcionirati na sličan način. Dakle, po meni možda takvi ljudi se i više od jednoga prosjeka, od jednog prosječnog čovjeka moraju boriti sa kušnjama, napastima na području bogatstva, dakle novca, zarade, općenito, moći, ugleda, slave, vlastite slave. Dakle, oni su na neki način centar ili fokus napora neprijatelja, jer ako srušimo glavu, ako srušimo vođu, ako taj vođa nije vjeran gospodinu, ako centar života toga vođe nije da proslavlja gospodina u svemu što radi, da ljubi svoga oca na nebu i da ljubi one koji su mu poslani da ih vodi, ako to nije fokus, ako to nije središte njegovih napora, onda itekako razumijemo da će on biti opterećen ovim drugim napastima, kušnjama koje sam spomenuo. Kako to gledaš? Taj unutarnji svijet jednoga vođe. Jer ja mislim da današnji svijet cijeni vođe koji su nezavisni, koji su samostalni. I to je po meni dosta opasno. Jer zdravi kršćanski vođa odrasta u zajedništvu. I on raste u tome zajedništvu kao vođa. I on se uči životu u duhu kroz takvo jedno zajedništvo i u svom poslu vođenja onda može biti i kvalitetniji, i poslušniji, strpljiviji, ponizniji kroz taj svoj put rasta u zajedništvu. Dok kad gledam taj proces edukacije u svijetu, svijet te želi naučiti i reći ti, pa to možeš ti sam, pa ti si najvažniji. Pa ti trebaš završiti bolju školu, upisati MBA, šta god, školovati se. Centar je na tebi, fokus je na tebi. Ne? Vrlo malo toga napora za izgradnjom vođa ide u smjeru ajmo vidjeti kako ti funkcioniraš u jednoj zajednici. Kako ti funkcioniraš u svojoj obitelji. Kako ti cijeniš ljude s kojima si okružen. Da bi bio bolji vođa na kraju dana. Tako da evo, sad sam puno toga izrekao, ali mi se čini da svijet cijeni vođe koji su individualistički nastrojeni, koji su individualci i stoga oni kao na neki način crpe svoj autoritet i misle da su da projiciraju nekakvu snagu i svoje vlastite sposobnosti da budu vođa, dok je vodstvo, kako to gledamo i na primjeru apostola, svetoga Petra, koji preuzeo vodstvo crkve nakon što je gospodin za nas podnio žrtvu, uskrsnuo, otišao ocu. Mi vidimo da je taj vođa, sveti Petar, prvi papa, on bio vođa koji je okupljao. Vođa ne možeš htjeti biti. Ako ti želiš biti vođa, to po meni nije dobro. Aha. Ako je tvoja ambicija da budeš vođa. Tako je, sad ti si u sebi, ja sam u sebi prepoznao da bi mogao biti vođa. To je put propasti, za mene osobno. Dakle, jer ima tu sad više stvari o kojima bi mogli pričati. Mislim da se moramo vratiti prvo, moramo se vratiti u početak svijeta. Znači, svijet voli vođe onake kak je svijet. A svijet, kad govorimo o svijetu, pretpostavljam da misliš o svijetu koji nije poravnat sa Bogom, koji ne voli Boga, koji je pao. Da, pali svijet
je dobio đavolski otrov. I đavo nije želio služiti Bogu, đavo se pobunio i htio biti kao Bog. I taj duh đavolski kola u čovjeku po istočnom grijehu, po paloj ljudskoj naravi. I cijelo vrijeme je u ovome svijetu zapravo borba da svijet dokaže Bogu, to jest da đavolski duh u čovjeku, kroz čovjeka dokaže Bogu da može bez Boga. Samim time Bog je pogriješio, nije svemoćan, nije jedini pametan, nije dobar, zglajzo je, zeznio je i to đavo hoće Bogu dokazati i narugat se Bogu. Znači nisi dobar Bog, nisi pravi Bog, nisi svemoćan Bog. Viš svijet kaže, pogledaj kako smo uspjeli, pogledaj kulu babilonsku, pogledaj sva carstva, mi možemo bez tebe, mi tebe ne trebamo. I onda jedan vođa iz takoga okruženja, kad dođe na poziciju da može biti vođa, on jednostavno sebe mjeri po samome sebi ili po prijašnjim vođama ili po vođama koji vladaju zajedno sa njim u tom nekom vremenu. I tu je taj problem. Dakle, to je jednostavno nemoguće je to promijeniti bez metanoje tih ljudi, bez obrata ovoga svijeta koji će se pokajati i vratiti Bogu. Dok kod nas kršćana je stvar totalno drugačija. Mi postajemo vođe iz zajedništva. Nas zajednica stavlja na razinu vođe. Naš zajednica prepoznaje. Duh Sveti u zajedništvu te izabire. Spomenuo si Petra, svetoga Petra, on nije rekao pa evo mogu bi ja. Da. Imam neka iskustva, ribario sam, imam u biznisu. Trgovao sam nešto sam. Kužiš, u tom vremenu isto je bio biznis svijet. Tako. On je bio poduzetnik. Znaš, kuži taj svijet, razumije duhovne stvarnosti, razumije obiteljske stvarnosti, pa možda bi ja mogao biti. Još sam s Isusom dobar, ne. Znači, svaki kršćanski vođa ne želi biti vođa. Nema ambiciju biti vođa. Vodstvo je uvijek teret. Ako si ponizan, ako si u Kristu i mi u zajednici nemamo ambicije voditi. Možda ovo sad zvuči za svetu obitelj koja nas sluša, znači samo koji znaju našu stvarnost, pa onda se makni Ivane s te uloge. Da, ali mislim da je to ključ. To što si sad rekao, gledaj, ja mislim da je vodstvo težak teret, pretežak teret ako se radi o tebi kao vođi. Ako ideš svojim mišićima. A ja mislim da je to radostan teret, kao što nam Gospodin to pojašnjava. To je radostan teret ako se radi o osobi do tebe, koju vodiš. I ako na neki način pokušavam sažeti, tu razliku između vodstva u svijetu i vodstva jednog kršćanina, koji može biti i vođa u svijetu. Da, jasno. Voditi poslove, firme, države, šta god. To je po meni esencija, to je ključ. Znači, jer se ti kao vođa, ambiciozni vođa, slamaš se pod teretom vlastite ambicije i nereda koji stvaraš na taj način kroz takvu ambiciju. To je težak teret, ne? Koji te vodi u propast i tebe i hrpu drugih ljudi kojima si dan poslan da budeš vođa. Dok s druge strane, to na neki način postaje lagani teret, radosni teret, jedno slatko breme ako ti ako si poslan za to, tako je, da, ako si poslan, zato sam rekao na početku da ne želim znaš, kad si im postavio pitanje, nije možda neki bio odgovor riječit previše, jer nekako ne volim nešto pričati o takvim stvarima, sad onda sebe tu nešto stavljaš kao šta nešto radi neki voditelj. Jer ti kad si od Boga poslan za nešto, ti od njega dobiješ pomazanje i snagu. Samim time ti nije to tako teško. Samim time ti nije teško. Što si ponizniji, što više se prepuštaš Bogu, to ti je lakše. Da, pa ne, prepoznaješ i radost u tome. Tako je, uvijek mora biti radost. Gospodin te, Duh te ispunja radošću, jer je u tvom slučaju, u slučaju vođe, to način na koji ti ljubiš ovaj svijet. To je način na koji ti si poslan da ljubiš te ljude oko sebe. Tako. Kroz svoju ulogu. I ako je to
proizvod ljubavi. Naravno da je popratni znak duha, glavni znak duha koji tražimo. Pa da, ti dobiješ to je zanimljivo, u služenju te Bog uvijek obnavlja, a naša nagrada i pokretač naših snaga naša je upravo u Božjem dodiru, kada Bog dotiče u duhu slugu svoga, da bi sluga mogao služiti, jer ja mogu služiti sa onim što imam u sebi. I jedna neprocjenjiva plaća svakom onom koji služi, a to bi trebao biti svaki kršćanin. Dakle, nije molitvena zajednica jedini ili najbolji poligon služenja. O tome mi puno u zajednici pričamo i na otvorenim susretima. Dakle, svaki sluga koji služi, svaki kršćanin, kad se stavi Bogu na raspolaganje, ti neprestano se obnavljaš u Bogu. Jer kad god mi izađemo negdje svjedočiti, donositi nauk kršćanski, donositi ljubav, moliti za ljude, šta god, sudjelovati u nekim ulogama miritelja, nas prvo duh zahvati kad da pomazane riječi za druge ljude. Dok vođa u svijetu, njega, ono što se kaže na starom hrvatskom, drajva ga moć, drajva ga lova, uspjeh drajva potvrda ga, svijeta, potvrda da mu se dive, on to traži. On kad to nema, on pada u krizu. On pada u krizu, onda kreće ludovanje, kreće ludilo. Ako dođe neki drugi vođa i stavi šapu na njegov teritorij, on se osjeća ugrožen. Jer možda mu neće uzeti novce, neće ga učiniti siromašnim, ali je dirnio u njegov identitet, u njegovo dostojanstvo, njegovu ranjenost, koje se očituje u posjedovanju, u imanju, i onda se on osjeća ugrožen. I onda on mora, da bi potvrdio svoju moć u svojim podanicima, onda on reagira. Onda kreću fajtovi, ratovi, ekonomski, politički ili ovi stvarni ratovi, kako god hoćeš, jel? Tako da, evo, to je ono, jako je lijepo biti sluga, jako je lijepo biti vođa u Gospodinu, da, a vođa je jednako sluga, dakle služiti. Crkva je upravo na tome pojmu i kroz pojam služenja pokazala svoju svrhu. Znači, crkva svoje službe naziva, služba jednako je služenje kod crkve. Zato crkva tako mudro daje taj pojam služenja. Dakle, imamo služba riječi, služba ispovjedanja, služba Euharistije. Sveti Pavao tamo negdje govori u jednoj od poslanica, pazite da ne nagrđujete ovu uzvišenu službu. Znači, uvijek je to služenje je bit, jer Isus kao naš vođa po kojem se mi ravnamo, dok se ovaj svijet ne ravna po Isusu, nego, kako smo rekli, hoće Bogu dokazati da može bez njega, mi se ravnamo uvijek po Isusu i trebali bismo se ravnati po Isusu, koji je opljenio samoga sebe uzevši lik sluge. I vrhunac toga vidimo u Euharistiji svetoj, kada je uspostavio Euharistiju na posljednjoj večeri, kada je prao noge apostolima i rekao, ja učitelj, služim vama, pokazujem vam šta je poanta jednoga vođe. Šta je poanta vas koji ćete preuzeti moje djelo i zajedno sa mnom zapravo nastaviti moje djelo evangelizacije. A to je služenje, to je vrhunac. I onda od toga dana crkva uzima prepoznaje u tom trenutku taj pojam služenja. I uvijek imaš sluga Božiji, ponizni sluga, uvijek sluga, beskorisni sluga. Zato mi u molitvenim zajednicama isto, da bi, kad smo htjeli, u karizmatskim molitvenim zajednicama, ako hoćeš, kad smo htjeli objasniti što mi radimo, što pojedini ljudi unutar zajednice rade, nismo znali kako to objasniti, nek smo isto uzeli taj pojam iz crkve služenja. Pa imamo služba slavljenja, imamo molitvena služba, imamo zagovorna služba. Unbound služba. Uvijek je sluga. I na kraju tog puta služenja je smrt, je li tako? Pa da, umiranje vođi svijeta u meni. Da. Jer nama su dva vođe. Vođa kršćanski, dakle vođa po Kristu oblikovan, jer opet mi smo uvijek
Božja bića i naš identitet, iako imamo palu narav, naš identitet nije identitet zlih duhova, identitet Sotone. To je možda korisno za reći ljudima da znaju, ako se hrvaju sa svojim slabostima, nisi ti u identitetu đavla ako radiš, možda trenutno tako strogo kažem, đavolska djela. Da, ako griješiš. Ako griješiš u teškom grijehu, nisi ti đavao, nije to tvoj identitet. Tvoj identitet je da si ljubljeni sin, ljubljena kćer. Jel? Tako da u nama je uvijek taj identitet Božje djece gdje se javlja ta potreba osnovna da služim, da budem sluga, a s druge strane po paloj naravi u meni postoji onaj drugi sluga koji želi, to je gospodar, koji želi da gospodari, da se njemu služi. I onda kad ti govoriš o tom umiranju, onda je to umiranje da umre ovaj drugi Ivan koji želi biti gospodar, a da trajno živi sluga Ivan koji želi uživati Božju blizinu. Da, mislim to je gospodin tako prekrasno sažima kad govori da nema veće ljubavi od one da umreš za svoje prijatelje. Da. I doslovno u njegovom slučaju i slučaju tolikih svetaca koji su prolili svoju krv za djelo spasenja, ali i u životu sviju nas, koji možda nećemo biti mučeni, možda i hoćemo, ne znam, ali doista predajemo sebe, svoje vrijeme, svoje talente, svoja materijalna dobra, što god, za one koje nam je Gospodin povjerio. Pa da, mi smo, ako smijem još reći, mi smo stvoreni za Boga. Bio ti kršćani ili ne bio, šta god, kako god, možemo se mi natezati koji je Bog je pravi Bog, kad bi ušli u raspravu sa ovim svijetom ili sa drugim religijama, evo, svi ćemo znati kad umremo ko je taj pravi Bog, da ćemo imati sigurnost. Mi kršćani, katolici znamo i vjerujemo, to je naš trojedini Bog. I on kad je nas sve stvorio, on nas je stvorio za sebe. Znači stvorio nas je da primamo njegovu ljubav i da ga ljubimo. I čovjek je ispunjen potpuno, svrha njegova stvaranja se očituje o tome da bude ljubljen od Boga, da živi tu ljubav. Da živi tu ljubav. Pa čak i ako si vođa. Čak i ako si uvijek. I onda kad ti služiš, i to Isus nam i objašnjava tamo kod Svetog Ivana u Evanđelju, kad ti služiš, onda dolazi Sveto Trojstvo, nastanjuje se u tvoje srce i ljubi te, večera s tobom, boravi s tobom i ti doživljavaš ispunjenje. Ono ispunjenje koje je imao prvi čovjek dok nije sagriješio, kad je Bog hodao s njim u Edenu. Znači, ja doživljavam ispunjenje. Čak kad gledaš i ovi ljudi u svijetu koji nisu upoznali Boga ili koji žive bez Boga, i oni imaju to iskustvo, jer ih Bog u milosrđu zove i želi ih spasiti jer je lud za njima od ljubavi. I oni imaju to iskustvo kada imaju svijetle trenutke u svom životu i kada nekom pomažu i oni se osjećaju najljepše. Mm-hmm. Sad ako im je čisto srce, onda mogu to raditi u skrovitosti da ne bude vidljivo drugima. Naravno, postoje oni trenuci drugi kada to vole raditi javno, da to svi drugi ljudi znaju i čuju koliko su oni kome pomogli. No, hoću reći, i oni se osjećaju kad pričaš tako s tim facama pod navodnike ovoga svijeta, i oni znaju reći, pa da, najljepše sam se osjećao kad sam nekom pomogao. I tu je ta tajna služenja. Sad njima bi bilo dobro da uđu to iskustvo, da se malo prepuste tome služenju, da se malo prepuste drugima, da se ne vrte oko sebe, pa bi bilo zanimljivo vidjeti što bi se u njima promijenilo, jel? Možda bi to iskustvo nekako dovelo do Isusa Krista. Da. Tako da evo, to je ta jedna zanimljivost. Služenje, koliko god da bude teret, ili se boriš sa sobom i sa duhovima zlim, boriš se sa vlastitim grijehom u ljudima i grijehom u svijetu. S druge strane je najljepše, zato mi ne odstupamo od njega uz Božju pomoć koji nam ne da da se maknemo od njega, jer evo, to iskustvo njegovog zahvata u srcu, to je ono za što živiš. To je ono što te pokreće. Da, i jako mi je zanimljivo,
primjećivati u životu mene koji sam vodio neke stvari ili u životu nekih drugih vođa koje poznajem. Ja mislim da su nijanse važne. Vrlo je tanka granica između razumijevanja da je moje poslanje da služim drugim ljudima. Dobro? Čak i u biznisu, čak i u poslu. Moje poslanje kao vođe jest da napravimo dobar posao koji će biti blagoslov našim ljudima, zaposlenicima, kupcima, obiteljima, našima, društvu u cjelini. Apsolutno. Međutim, za mene je možda jedno vječito pitanje, jedan neprestani test na koji se vraćam. Radim li ja to u slobodi? Radim li ja to u slobodi? Jesam li ja slobodan za to služenje? Da li ja biram služiti? Ne? Ili si utvaram da služim, ali u stvari dosta služim i sebi usput. I dosta usput pokušavam i ispuniti naravno svoje čežnje. Čežnje moga srca. Moje želje. Pokušavam zaliječiti svoje rane. Nedostatnosti, nepotvrđenosti od roditelja, od ovih, od onih. Tako tu je tanka granica. Ja mislim da bi se i mi kao kršćanski vođe to trebali često pitati. Jesam li ja slobodan za to? Jesam li ja slobodan od svoje uloge vođe? Jesam ja slobodan za služenje? Jesam ja slobodan za služenje ili ja na neki način malo i sebi služim dok se pravim da služim za korist svima. A to se po meni onda očituje i dosta u slomljenim životima takvih ljudi, takvih vođa u svijetu, koji pretjeruju u poslu, koji rade 20 sati, 15 sati dnevno, gdje se raspadaju obitelji. Dakle, ti pazi ovo, kao služiš i radiš sve da opstane neki posao, ali tvoj život oko tebe se raspada. Ti ne poznaješ ljude, nemaš vremena sjesti sa ljudima, porazgovarati sa ljudima, pokloniti im vrijeme, pažnju, pa to što se brine za njih. Zato što se brine za njih, da nemojte me gnjaviti, nemamo vremena za razgovor. Ne, imam posla važnijega. Tako da evo, možda je ovdje isto, ovo je dobar trenutak da to prozovemo. Da kažemo, ajmo biti oprezni tu, ajmo preispitivati svoje srce, kome ja u stvari služim. Služim li ja stvarno tim ljudima kojima sam poslan ili ja služim sebi i želim u stvari želje svoga srca, a ne želje gospodinove. To je teško, to je teško. Teško je tako pristupiti takim tipovima ljudi. Jer to ti je kao da ovisniku govoriš, pa bilo bi u trenucima dok je on afiksan, da mu govoriš da bi bilo jako dobro da preispita svoje srce, svoje stanje. Da ode učenako. Kužiš, on je u Andaluziji, on je na Jupiteru i tamo ima neku koloniju mravi atemskih s kojima nešto radi. On je u drugoj dimenziji. I sad kao čuj, ide malo probaj se preispitati. To je teško tim tako, kak bi ti rekao, mislim teško je. Što bi rekao jedan naš prijatelj svećenik, Bracika. Ma on dok ne lupi od pod, ne tresne od pod, ništa od toga, ništa od njega. Ništa, Bracika, da, pa to je to. Da, pa teško je tim ljudima tako pristupiti jer oni su ovisnici. Kao što je sad malo smo se našali, ali imaš tu ovisnost o drogi, o kocki, o internetu, o pornografiji i kad je ta ovisnost na vrhuncu, teško je da čovjek bude razborit i da stane i promisli o sebi i uđe duboko u sebe. Ne kažem da je nemoguće, nikad ne znamo šta Bog radi, koji je gospodar svega, pa i tog stanja čovjekova, šta radi u takvom čovjeku, ali u principu je to jako teško. Jer ti ljudi su u ovisnosti. On je, recimo u tom biznisu, čovjek je ovisan o poslu. I on nije razborit, on ne kontrolira sebe. Iako ima lovu i biznis ide, šta ja znam, razvija se, gradi nešto vamo tamo. A možda i ne ide biznis, možda stalno rješava neke probleme, ali on je u tome. Da, on je u tome. On je ovisnik i možda bi prva stvar koju bi takva osoba trebala sebi posvijestiti ili neko da ju šokira, upravo to kaže, ti si ovisan.
Znači, ti si ovisnik, stvari treba početi lagano nazivati pravim imenom da bismo se mogli osvješćivati u kojem smo stanju, u kojem smjeru trebamo ići. Jel? Tako da ti si ovisnik i ti kao ovisnik imaš neprestano potrebu da si high, da si visoko. Jer svaka ovisnost je bijeg od sebe i ona nas drži u nekom stanju nesvjesnosti, stanju bijega, na jednoj visokoj razini duha i intelekta, sve se to pošemeri u čovjeku i ti si negdje visoko, ti si u nekom svome filmu gdje si visoko u smislu pobjegao si od sebe, od onog malog čovjeka u sebi, od onog malog krhkog bića u svome srcu. I kad se to malo popusti, trebaš nanovo uzeti. Ja mogu razumjeti takve ovisnike. Znaš takve? bio sam ja takav, radio 15, 18 ili koliko sati dnevno, tako da mogu to razumjeti. Evo. I nije to jednostavna ovisnost. To je vrlo teška ovisnost koja... Ja mislim da je ovisnost jedan element problema. Drugi element problema je usamljenost. Samoća takvog čovjeka. On je izoliran. Dakle, on je stjeran u kut. Dakle, neprijatelj ga je okružio. On je samodostatan, sam sebi dovoljan. Jer ovaj svijet vođe uči da su dovoljni, da je snaga u tebi ako uložiš dovoljno vremena, ako istrčiš dovoljno kilometara, ako se dovoljno potrudiš, ako nikad ne odustaneš. To je filozofija koja je duboko, ja mislim, duboko usađena u mentalitet ovoga svijeta, koji počiva na principima tržišne ekonomije, dakle, nevidljiva ruka tržišta, ona temelje, ne, ti moraš raditi, ti se moraš istaknuti, ti moraš neprestano inovirati, ti moraš biti bolji od svih ostalih, a to ćeš napraviti jedno ako dovoljno brzo trčiš. A u tom brzom trčanju ti si sam. Ti se izoliraš od obitelji, od svoje crkve, od župske zajednice, od ljudi koji bi mogli imati autoritet nad tobom. Ti se svjesno odričeš mudrosti autoriteta. Ajde sad da maknemo po strani mudrost crkve. Dakle, ti ljudima je teško, ja mislim, opravdati trošenje vremena sa bilo kakvim autoritetom kojim bi im mogao pomoći navigirati to stanje ludila, ja bih rekao, jedne rastepenosti. Dakle, osim što su u tome što trče, što su ovisnici, ti ljudi su i sami. Ja mislim da u tome je svjetlo crkve. U tome je svjetlo Božje koje kroz crkvu u ovome vremenu i u ovoj epohi želi reći ljudima: vi ste dio tijela. Vi ste dio, ne radi se o vama. Ne radi se o tebi. Ti si dio nečega puno većega. Ti si jedan ud, ti si jedan kotačić. Probaj shvatiti svoju svrhu unutar puno veće stvarnosti stvorenja, ne? I tamo ćeš pronaći zadovoljstvo. A da nećeš pri tome izgubiti autoritet vođe, nego će to pomazanje, kao što si rekao, taj autoritet koji ti daje Bog, u stvari procvjetati u punini. Da, i to je njima ta priča i može proći samo ako im na kraju ne diraš novac. Sve može, samo ne diraj novčanik. Bude slušajte tako taj iz biznisa i kaže malo me to dotiče što pričaš, baš je lijepo, ali ništa košta, ne moram ništa dati. Sorry, ja se ne bi služio. Ja mislim da to vrijedi za jedan dobar broj ljudi, za jedan dobar komad ljudi, ali ja mislim da je uspjeh, slava, potvrda svijeta jednako snažan fiks kao i novac. Za vođe ovoga svijeta. No svijet ne potvrđuje ako nemaš para. Dobro. U tome, u svijetu koje mi pričamo. Ide jedno s drugim. Samo ti kažem, ja mislim da neki ljudi
bi se i odrekli para ili dijela para, ne svih para, ne svih para, da bi radije bi uživali u pohvali, potvrdi. S time da ovdje trebamo jasno izgovoriti da nema ništa loše u tome da te neko pohvali za dobru stvar koju radiš. Ma jasno. Nema ništa u tome. I mi kao kršćani, kao kršćanski vođa razumijemo koliko je to promoviranje zajedništva, uključivanje drugih važan dio koncepta vođe koji je sluga. Ne? Tako da možda možemo i tog si se dotaknuo pa smo otišli u tome smjeru. Možda možemo ući dublje. Mislim, sad se to dosta i u svijetu čak promovira zadnjih godina, servant leadership, dakle principi služećeg vodstva, vođa koji služe. Prošli smo možda na neki način tu temu kako služiti drugima, poklanjati sebe, vrijeme, talente, sva dobra, sve s cijelog sebe staviti na raspolaganje drugome. Ali imam jedno konkretno pitanje za tebe tu. Ima par elemenata tog služećeg vodstva, htio bi to proći i htio bi čuti tvoj komentar. A pitanje je o autentičnosti. Zašto je autentičnost važna za jednog vođu? Bio on vođa u kršćanskim krugovima, u kršćanskim organizacijama ili bio on vođa u svijetu? Kakva je poveznica između vođe koji služi, onaj koji se sprema dati drugima, ne? Koji je spreman dati se drugima, i autentičnosti? Da, autentičnost u dobru. Ima autentičnost, ali u zlu. U drugom smjeru. Pa, mislim, u autentičnosti možemo reći da se skriva, nazire, otkriva Duh Sveti. A ljudsko srce, vraćamo se opet, je stvoreno od Boga i za Boga. I kad god vidi Boga, kad god doživi Boga, srce reagira. Srce nije potpuno, kako bih ti rekao, slobodno u smislu da može reći kad vidim Boga i suočim se sa svojim stvoriteljem, jednostavno dovoljno sam jak ili jako je dovoljno moje srce da neće reagirati. Ono može Boga odbaciti, ali ne može ne reagirati na Boga. Jer je pred svojim stvoriteljem, pred svojim izumiteljem. I u tome smislu u autentičnosti se krije snaga Duha Svetoga. Kad si ti autentičan u dobru, čovjek koji je otišao daleko od Boga, otišao sve te zarobljenosti koje smo spominjali, na jednom se vraća pod navodnike na tvorničke postavke. Prepoznaje bit sebe, prepoznaje svrhu svoju, a to je da bude ljubljeno, da uživa dobrotu Božju, da uživa radost, da uživa veselje i da onda to što dobije od Boga daje. Znaš, služenje ide pod navodnike i po defaultu, kad je služenje ono pravo, čisto u ljubavi. Ja ne mogu ne služiti. Znači, evo digresija jedna, pa molim te me ako odem vrati na ovo što si me pitao. Dakle, kad ti imaš djecu i kad si normalan, kad si relativno normalan roditelj, ti ne možeš ne reagirati na svoju djecu. Ti se ne moraš naprezati da reagiraš, dijete plače, gladno je beba, majka ga treba ili ju treba podojiti, ne može na taj plač mama ne reagirati ili napinjati se, ulaziti u neke vještine, talente, da reagira, reći ja sam introvert, ekstrovert, pa ovako, onako, sad ću sve te neke formule koje sam naučio primijeniti. Ne, ti sam reagiraš. Kad si gladan, jedeš. Kad te boli, izgovoriš to. Znači, neke stvari idu u nama po automatizmu. Jel? I svaki tako čovjek, kada susretne autentičnog čovjeka, njegovo srce reagira. I kaže, aha, sreo sam Boga, možda to ni ne zna imenovati, ali ovdje postoji nešto što me privlači. I sad kad onda čovjek prepoznaje drugog autentičnog čovjeka, onda u njemu gleda ga, promatra ga i gleda njegovo ponašanje. Onda ako primijeti, a mora primijetiti da je autentičan čovjek uvijek isti, dakle da njega ne mijenjaju okolnosti,
nego da je on u različitim okolnostima autentičan, isti, da on pristupa svakom čovjeku kako je pristupio i ovome kog je dotakao, tu se događa promjena. Jer mi pričamo o tom biznisu, o vođama u ovome svijetu, mi nekad i glorificiramo snagu ovoga svijeta, a mi nismo svjesni da smo mi jači od ovoga svijeta. Mi smo u ovome svijetu, ali nismo od ovoga svijeta. Znači, naša snaga ne dolazi sa zemlje, nego sa neba. I ovaj svijet je u stanju kakvom je, jer mi kršćani toga nismo svjesni. I ne želimo duboko ulaziti u to, ne želimo se tome prepuštati. Znači, da mi smo ti koji svojom ljubavlju, autentičnošću, koji svojim predanjem Bogu možemo i trebamo mijenjati ovaj svijet, biti promjena u kojoj sanjamo, a mi tu padamo. To je poraz za mene. Je li razlog tomu može zato što se mi bojimo, suštinski u dubini se mi bojimo svjedočiti da smo kršćani u ovom svijetu, da bojimo se za svoje pozicije, uloge, poslove. Dakle, mi se bojimo biti autentični kao jesmo kršćani, katolici smo, idemo možda i na mise nedjeljom sa obitelji, ali u trenutku kad trebamo posvjedočiti ili čisto se, ne možda posvjedočiti izravno da smo Gospodinovi, nego možda i u određenim nezgodnim situacijama se ponašati sukladno moralu crkve. Pa bojimo se, da, zato što opet bojimo se jer ne znamo. Mi živimo u neznanju, kaže Sveto pismo, narod moj gine u neznanju. Mi znamo sve danas svašta na razini znanosti, medicine i nekih dostignuća tehnologije. Ali mi ne znamo ove duhovne stvarnosti. I mi ne znamo ono što, evo ja ću reći što smo jučer slušali na misiji, ako će ovo biti kasnije emitirano, na nedeljnom istom čitanju. Imali smo prvo čitanje gdje nam crkva daje onaj primjer Abrahama i njegova sina. Kada Bog kaže Abrahamu žrtvuj svoga sina, svoga jedinca kojeg si toliko dugo čekao, koji je moj dar tebi, neplodnom starcu i tvojoj neplodnoj starici. I Abraham ide spremno, nema mu to smisla, ali ima iskustvo Boga, ima iskustvo svoje nemoći, ima iskustvo Božje ljubavi, ima iskustvo da Bog nikada čovjeka neće degradirati. Nikada. Bog nikad nije stavio čovjeka da ga uponizi, što mi volimo reći, da ga stavi na njegovo mjesto. Da mu pokaže ko je šef kad se on malo uzdigne. Ne, to Bog ne radi. I Bog uči nas kroz taj primjer, dakle, da je Abraham, kada je digao nož i da žrtvuje svoga sina, Bog kaže ne, stani, vidim da me se bojiš, vidim da si potpuno okrenut meni, da mi potpuno vjeruješ, nemoj to činiti. To je bila kušnja, sve u redu. I kaže Bog, osim što mu je ostavio sina, dao mu je blagoslov na blagoslov. Svi će se blagoslivljati njegovim imenom. Potomstvo njegovo, kad si ti, digresija još jedna, kad si ti u Bogu i kad si u služenju, ja ne živim više za sebe. Ja živim za drugoga, ali ja živim za interese moje djece, za njihovo srce. Želim i molim Boga da moje potomstvo cijelo, evo, od mene, evo, svjesnosti da je Bog zahvatio moju ljudsku bijedu, da od mene, Ivana, preko moga Rafaela, mojih kćeri, da pokoljenja sljedeća budu Božja. Evo, to je moja molitva za moju obitelj, da se to nastavi, taj blagoslov. Dakle, da ne budem zadovoljan onim vidljivim samo, znači ja sam sretan, moj sin, moja djeca su sa Bogom, volje bi Bože ako ću doživjeti, ako će ići u brak ili šta god, zapravo ako će ići u brak, volje bih vidjeti svoju unučad i volje bih znati da se moje kćeri, ako će se udavati, da su u braku sa kršćanima, moj sin sa kršćankom, da imaju sveti život, da imaju blagoslov Božji, želim to vidjeti, a se ne bi trebao zaustaviti na tome, ne mogu se zaustaviti na tome. Ja želim onda i da moje, pod navodnike to zamišljeno, unuče, da i ono ima blagoslov, jer unuče volim jednako kao i svoga sina.
I zapravo želim da onda moje pokoljenje uživa Božji blagoslov i uživa Boga, njegovu prisutnost. Jel? I evo, to je ono, to je dosta bitna stvar, jako se sad izgubio na prvu misao. Da. Da, pričali smo o autentičnosti, ali da, mislim, gledaj. Digresije mi ubiju, nema mi digresije. Nema frke. Mislim, bit ćeš ti dobar deda jednoga dana, deda Ivan. Da, Deda Džana. Zamisli kad ti budu vikali deda Džana. Talijan. Da, pa evo ta autentičnost, da, i onda ona mijenja. Ona mijenja, zato je ona bitna i to ono što smo rekli, ljudi gledaju, aha, ti si prema meni, ovom, prema svima si jednak. Mm-hmm. I to me otvara Bogu. To me vraća na te tvorničke podnavodnike postavke. I to je čovjeku, tu je ta naša uloga u toj autentičnosti. Prava, istinska autentičnost. Autentičnost je, kako ja mogu biti prema svakom čovjeku jednaka stava u srcu. Ne mogu izričajno biti prema svakom čovjeku jednak, da se razumijemo. Barem ja ne mogu. Ne znam kako su to sveci, kako su oni živjeli, nešto malo možeš čitati u njihovim životopisima od ovih čije životopise imamo. Mislim da je sveta mala Terezija od djeteta Isusa svjedočila kako jedna njezina sestra ima nevjerojatan talenat, da joj se divi kakav talenat ima da bude naporna, da bude jako naporna. Da, baš to, dakle, ali stav srca je uvijek prema svima jednak. A to može autentičan čovjek postaje autentičan kada shvati svoju bijedu i onda u svojoj bijedi zna da smo svi jednaki. Da. Znači, pozicija nas ne čini većima ili manjima. Ne čini nas. Da, ja bi tu iz te pozicije autentičnosti, dakle, htio ti ili ne htio, ti kao vođa jesi isturen, ljudi te gledaju, promatraju te kako se ponašaš, iz te autentičnosti isto koja proizlazi iz služenja, iz tvojeg srca koje želi služiti, davati se drugome, ide i dalje. Jedna od sljedećih faza, jedna od sljedećih dimenzija je i jednostavan trud oko okupljanja u zajednicu, privlačenja u zajedništvo. U ovome svijetu, to isto iz vlastitog iskustva mogu svjedočiti, ja mislim da vođe zajedništvo smatraju nužnim zlom. I kada idemo na nekakve team buildinge, kad idemo u nekakve aktivnosti kojima je svrha, zajedništvo je svrha, ne? Mm-hmm. Na neki način vođe često u tome vide ipak jedno nužno zlo, jednu potrebu da to radimo radi višeg cilja. A taj viši cilj je da bolje funkcioniramo zajedno. Ako bolje funkcioniramo, ako smo se negdje malo popili pivicu ili rakijicu, pa možda ćemo bolje moći odraditi neki sastanak. Bićemo produktivniji u poslu, a to će rezultirati i boljim rezultatom. To nije nužno to loše. Ljudi se i u svijetu moraju slagati i definitivno je istina, očito je da će im nekakva neformalna druženja s vremena na vrijeme pomoći da se opuste u tim odnosima. Međutim, ako vođa ne razumije da je zajedništvo samo po sebi vrijednost, da je zajedništvo trošenje vremena, resursa, novaca, šta god, na to da se ljudi povezuju, da budu zajedno. Da je to bez kalkulacije da li će to uroditi nekakvim financijskim efektima, da je to već dovoljno dobra svrha. Jer ako ja kao vođa ne razumijem to i ako ja ljude na neki način forsiram da se druže, ali je to vrlo prozirno, jer ja u stvari imam interes od toga da vi se malo podružite pa da nam bude bolje u biznisu. Dakle, ljudi će odbacivati takvo zajedništvo. Ljudi sami osjete kad je želja vođe da okuplja na zajedništvo istinita, iskrena, autentična ili je sa interesom. Ili je zbog nekog poslovnog interesa.
Tako da to okupljanje, ta promocija zajedništva, to pozivanje na ljubav je ono po meni jedna nevjerojatna dimenzija toga vodstva u služenju. Jer se u stvari očituje opet jedna dimenzija istine da se tu ne radi o tebi, nek se radi o tim ljudima koje voliš. Da, ti si sad dosta ostao u tome primjerima toga biznisa i to je super, da, to je današnja aktualnost. Pa tu onda treba, što se kaže, ići otvoreno i prozvat stvari. Dakle, spominje se taj pojam leadershipa, servant leadership, da. To je to je svijet uzeo od nas. Tako je. Od nas kršćana. I to im trebamo uzeti nazad. Nek svijet izmisli svoje pojmove. Ne, ja bih im to dao, nema problema, ja nek uzmu. Nema šanse. Neka uzmu to, ali neka to u istini neka to u istini, dakle, prihvate svim srcem suštinu. Da, smiju o tom pričati, kad bi imali moć mogli bi im to nametnuti, ali onda se morate držati pravila. Mi imamo ekskluzivu, mi imamo upute. Znaš, mi smo izumili televizor i mi znamo kako on radi. Ne možeš sad ti meni tu nešto kao gle, ja ću ga uzeti, ja ću reći šta s njim treba, kako on funkcionira. Da, u tome okupljanju servant leadership, kao okupljanje iz interesa, to treba prozvati, to reći, to je okupljanje iz interesa. Mm-hmm. I čovjek može toga biti svjestan, može biti potpuno nesvjestan. Neke svoje radnje radim nešto jer je to moderno, znači taj pojam je neko izrekao u poslovnom svijetu, poslovni svijet ga je preuzeo, koriste ga onda uspješni poslovni ljudi i ti i ja osnijamo firmu i mi ćemo to uzeti, jer to je sastavni dio identiteta naše firme. Ako mi to ne uzmemo, nismo moderni, nismo pametni dovoljno. Uzimaš što uspješni ljudi kažu, uzmi ovo. Kao što uspješan čovjek, jedini uspješan Isus Krist isto kaže, uzmi ovo, pa mi uzimamo to. To je legitimno. I u tome smislu, dakle, čovjek može biti, kažem, svjestan, nesvjestan, manje svjestan, više svjestan, ali to je okupljanje iz interesa. Kako možemo to dokazati? Vrlo jednostavno. U tome okupljanju iz interesa, u poslovnom smislu, mi uzimamo ljude, kažemo ljudima je najveća vrijednost, jer ja bez ljudi ne mogu doći do svog miliončeka, do svojih beneficija, do svoje vikendice, do svoje kuće, stana, do putovanja, ne mogu doći do užitaka, do moći, ne mogu doći do svih pomama koje vidim da u ovom svijetu postoje i koje rade drugi servant leadership ljudi, vođe. Ja to isto želim. U meni požuda kaže, pa želi sve i smiješ sve željeti, sve ti je super, probaj sve. U meni požuda vlada nama. Ne možemo maknuti taj duhovnu stvarnost iz ovih razgovora. Ali, povučemo paralelu između servant leadershipa u poslovnom svijetu i u molitvenim zajednicama u crkvi, u duhovnosti. Dakle, u duhovnosti, ajmo s njom započeti, u nekoj zajednici. Ja radim, služim, trebao bih služim zbog Krista. Da srcem odgovorim na njegovu milost koju vidim u sebi, na njegovu ljubav. I tu ja ne zadržavam se, ja ti dajem srce. Samim time uzimam tvoja opterećenja na sebe, suosjećam s tobom. Ako si ti u teškoj muci, ja sam ti na raspolaganju, ja ne mogu biti izuzet tvoje muke. Ona ne može ne zahvatiti moje srce, moju dušu, moj duh, moj intelekt i moje zdravlje. Ne može, nemoguće. Ona mene zahvaća. Znači, ja ti to dajem bez ikakve dajem ti se do kraja otvoreno, bez računice. U biznisu ja
kažem u tebi je vrijednost kao čovjeku, kao mom zaposleniku, mom partneru, šta god, kako god nazvali neku našu relaciju, jer u tebi vidim interes. Ja nemam ništa protiv da ti kao čovjek, kao moj prijatelj, imaš sve beneficije ovog našeg biznisa. Ja ti želim sav uspjeh i na drugim poljima poslovnim, ali želim da isporučiš ono za što smo se mi okupili. I gledaj, ako sam ja iznad tebe, ako sam ja u vlasničkoj strukturi iznad tebe, ja ću tebe nagraditi do jedne mjere. Ako mi steknemo veliko bogatstvo, ja ću tebi dati određeni dio i s tim ću biti zadovoljan, umiriti svoju savjest i tebi prezentirati da je to jako pravilno. Čak sam ti dao malo više možda nego što bi ti dao neki drugi sluga, lider koji služi. Ali ja ti ne dajem do kraja. Ja tebi, znači, dajem dio, ali veliki dio ostavljam za sebe. Ni tebi, ni drugim ljudima ne raspoređujem više nego što poslovni svijet kaže da je pravedno i normalno, racionalno ako hoćeš. I sam prvo s time pokazujem da nije takva vrijednost u vama. Vi imate vrijednost do određene granice. Samo svijet je toliko postao glup, postice u tom biznisu, da sebe stavljaš, kad sebe staviš na razinu Boga, svjesno i nesvjesno, ti postaješ jako glup, jer postaješ kao đavao. A onda jako si ograničen, pa neke stvari ne vidiš. I zapravo ja s time razotkrivam sebe. Nije meni toliko stalo do tebe. A u slučaju da se ti još odupreš meni i da pokvariš moje planove, da se usudiš, ja više neću biti servant lider, i ja ću te razbiti. Ako se usudiš ugroziti ono gdje sam ja trebao pokazati svoju veliku odlučnost prema tebi, a zapravo zadržati svoje bogatstvo. Kužiš? Ja bih rekao da je taj financijski element definitivno jedan važan, jako važan element, ali po meni puno opasnije danas. Puno opasnije, gdje ja vidim... Zašto? Zato što je to danas nekako se uzima zdravo za gotovo ovaj princip rada koji si ti opisao. Ali oprosti, ovo je sam da završim bitno, otišao sam malo previše. Dakle, ali u čem je poanta? Gledaj, u duhovnom primjeru, dakle, ljudi u crkvi, ja ti dajem ono što je najvažnije u mome srcu, što ima najveću vrijednost, a to je ljubav, to je Bog. Ja ti se dajem do kraja. U biznisu je novac najveća vrijednost. Znači, nitko ne radi za druge. Svi rade prvo za sebe. I bogatim se za sebe. Ja, znači, želim, i onda kad se obogatim, održavam to bogatstvo za sebe, jer to je moje. To sam ja krovo stekao. To sam ja. Nismo ipak mi. Ja sam začetnik ideje. Ja sam malo više od tebe. Uvijek sam ja. Ovdje smo mi. A ovdje sam ja u biznisu. Razumiješ? I to ti je stvar. I biznis pokazuje, znači, ako mi ne daš novac, to je poanta ovog dogovora, ako mi ne daš novac, ako ga ne dijeliš kako treba, ti zapravo pokazuješ šta je u tvome srcu kao servant lidera. Šta je u tvome srcu najveća vrijednost? Nisu ljudi, iako si tu agendu promovirao, nego je novac. Novac je. Zato mi ga ne daješ. Ono govori da je to najveća vrijednost. Ako nije najveća vrijednost, ja ću ti ga podijeliti. Ali ću smjeti zadržati za sebe. Imat ušteđevinu, imat vikendicu da mogu otići sa obitelji. Ma smijem ja to imati, da se mi razumijemo. Znači nisi glup, ono kao da ću sve pa ću ja sutra biti prosjak. Pa ću žica da mi neko pomogne. Ma ne, ja smijem. Ali šta mi radimo? Šta ti tipovi radi? Zapravo ja to ne radim, jer nisam u toj situaciji. Znači ti ljudi, taki, šta oni rade? On tebi da dio, sebi je napravio svoje, što je normalno, i onda ima na računu 40 milijuna nečega. I to ima do 80. godine, pa kamata mu rastu, pa negdje ulaže, pa nešto. Za šta? I on s tim pokazuje, ja ovo ne smijem trošiti. Jer ako ja ovo potrošim, iako sam namiren sam, znači imam dovoljno ušteđeno i bit će mirovina, namiren sam, ja ovo ne smijem potrošiti, ja to potrošim, šta će ostati u meni? To je najveća vrijednost, to moramo svi čuvati. Znači sinek, kćeri, ovo je svetotrojstvo naše.
Da, mislim sad si dotaknuo si, to razotkriva. opisao si taj vječiti problem čovjeka u svijetu, ne možeš služiti Bogu i bogatstvu i nije zabranjeno imati dobre poslove i dobre firme koje zarađuju lijepe novce, ali pitanje je da li si ti vlasnik toga ili je taj novac vlasnik tebe. Tako je. To je prvi element koji sam htio spomenuti, ti si ga baš lijepo opisao, ali drugi koji ja vidim koji je jako perfidan, jako opasan, je činjenica da vođe danas promoviraju lažno zajedništvo u vidu team buildinga, raznih benefita, lijepih ureda, ping pong stolova, besplatnog voća, šta god, samo da te natjeraju da što više radiš, da budeš što više podložan njihovim interesima, a u isto vrijeme, pazi ovo, se od tebe zahtjeva da radiš kao manijak i da zanemaruješ svoju obitelj. I ja kao vođa se tako ponašam. I ja možda ti ne govorim ti naglas, gledaj, ne govorim ti ja naglas ti moraš raditi 18 sati dnevno, ali ja svojim primjerom vođe, ja ti namećem taj standard. I tko god ne slijedi taj standard, znači da ne slijedi naš zajednički standard i nije dovoljno dobar. Zato što će biti uvijek onih koji će forsirati takav standard. Zašto? Zato što nas je svijet naučio da ako ne funkcioniraš na taj način, nećeš uspjeti. Nećeš napraviti probitak. Neće se ništa dogoditi. Naravno, čudesno je to je jednom drugom prilikom mogu svjedočiti vrlo detaljno. Čudesno je da je u mom poduzetničkom iskustvu su se neki ključni trenuci proboja dogodili ne zbog moje inteligencije i zbog mog vodstva i pameti i ekspertize naših timova, nego su se dogodile zbog sreće. Dakle, svijet to nazivam, uvijek moraš imati malo sreće. Mi kršćani znamo kako se zove ta sreća. To kad golub leti pa ispusti nešto na tebe. Da. Jer u svakom trenutku ta sreća je mogla biti katastrofa i nesreća. Tako da, po meni je puno je tu pretvaranja. Znači, puno laži. Dakle, mi smo zajedno, slijedimo zajedničku viziju, svi guramo u istome smjeru, a u istome trenutku promoviramo ponašanja koja su destruktivna za mene kao osobu, za mene kao vođu, za moju ženu, za moju djecu, za moj zdrav razum, jer ja se moram odmoriti od posla. Da bi mogao opet doći služiti tim ljudima na poslu sutra. Ja moram provesti neko vrijeme se odmarajući u Gospodinu, u molitvi, u rekreaciji. Moram se pobrinuti za svoje psihofizičko zdravlje da bi mogao služiti drugome. Pa ne mogu se raubati do kraja i očekivati da će to i drugi ljudi raditi i očekivati da će biti sretni zato što imaju veliku plaću i plaćeni put na neki team buildingu na Velebit, recimo. Da, je, to je zamka, da. A to je ta laž koju treba prozivati, koju zapravo... Ja volim kad ljudi kažu, jednostavno sve više u to vjerujem, I ja kao vođa, želim vam primjerom poslužiti, posvjedočiti da je u redu da odete u 4 sata popodne doma. Ako je kriza, ako imamo problema, ako treba zapet, pa nema problema, radit ćemo tjedan, 2 mjesec, koliko god, recite nam koliko trebamo zapet ćemo svi, pa to je naša stvar, dobivamo tu kruh. Gospodin nas blagoslivlja kroz tu plaću, daje nam kruh na stol našim obiteljima, ali pritom ne traži od nas da se potrgamo. Nema problema, radit ćemo. Da. Ali nakon toga perioda se vraćamo na tvorničke postavke. Poravnavamo se ponovo sa Gospodinom, sa svojim neposrednom obitelji, sa ljudima koji su nam dani da ih vodimo, svojoj djeci. Da se ne pretvorimo u vikend tate. Ili u tate koji, ne znam, jednom mjesečno odvoje vrijeme za svoju djecu.
Pa da, sigurno, pravo si, to si dobro sve rekao. Da, to je to pretvaranje koje je nastavak te laži, te utvrde lažne koja postoji u nama, da smo dobri, da služimo. Zato taj pojam se ocrnjuje kroz takve poduzetničke primjere toga služenja u liderstvu. A to nije služenje. To je, jer ima puno primjera, recimo, gdje ti ne možeš živjeti na starim zaslugama. I tu ti se pokazuje, recimo, isto koliko je to sve lažno. To je lažno zajedništvo. Dakle, ti si sad dao sebe maksimalno pošteno za dobrobit drugih i ne kažeš da si bolestan, nek se povučeš, ljudi te zaborave. Ne priznaju ti ništa što si ti radio, apsolutno ništa. Ti se moraš neprestano dokazivati. Znači, s drugim riječima, u tebi nije ta trajna vrijednost. Nas Bog uči, u nama je trajna vrijednost. Znači, ja uvijek vrijedim. Od onog trenutka od kada me Bog zamislio, do trenutka mog začeća, dolaska na ovaj svijet i odlaska sa ovog svijeta. Ja kad ne budem na ovome svijetu, ja ću uvijek jednako vrijediti. Neće završiti priča gore na nebo, ok, sad tebe smo tu skrasili, idemo dalje. Ja uvijek vrijedim. Uvijek. To je tajna kršćanstva, to je čudesna stvar na kojoj Bogu možemo uvijek zahvaljivati. I sad kad gledaš ovdje na zemlji, mi tu snimamo neki podcast, ne znam koliko ima ljudi na svijetu u ovom trenutku, 7 milijardi. Puno milijardi, da. Nemam pojma, 8, sad ne ispadnem blesav. I neki 8. Nemam pojma. Znači, 7 milijardi, 900 milijuna, tisuća nečega, ne uopće pojma da mi sad pričamo, da mi živimo. Nebitni smo. Mi mislimo da smo bitni, trudimo se biti bitni, a bitni smo jedino Bogu i Bog zna za nas i u njemu vrijedimo. Drugi nemaju pojma, mi ćemo umrijeti, sada umremo, imamo live podcast i sam padnemo na stol, nikom ništa, ono. Znači, ljudi ne bi znali za nas. Napisali bi valjda neku smrtnicu. Bilo bi smiješno možda, da. Kužiš. Ali naš producent tu, režiser, pa valjda bi svjedočio nešto, bili su evo sretni do zadnjeg trenutka. Da, umrli su sretni u zajedništvu. Kužiš, ali mi vrijedimo. I uvijek ćemo vrijediti. Znaš, kad čovjek ne bi tako razmišljao, ušao bi jednu paniku, znaš šta sutra kad umrem? Niko više neće znati za mene i šta sa mnom, gdje sam ja u toj priči više. A bio sam nekolicini ljudi, njih 100, 500, 1000, 3, neko i nešto. Uslanjali su se na mene, gledali su mene, evo kao preko njega nešto mi pomaže nam, bla bla. U principu tebe nema. Ali tvoja vrijednost se ne mijenja ni malo. Ni malo. I biznis, svijet govori drugo. On ti kaže, makni se. Kad se makneš malo, iz opravdanih razloga, ili si se umorio, kažeš, gle, ja bi sad ljudi odmorio, vratit ću se za 4 godine, jači nego što sam bio, sa istim onim vrijednostima koje su vama pomagale, je vam to ok? Pa nasmijali bi se, rekli, vidi, ova žena je pukla, ovaj tip je budala. I oni zapravo kažu, gle, ti ne, vrijediš dok si u igri. To je točka, šta bi ti? I to je ta laž koju treba prozivati, dakle to nije zajedništvo. To nije zajedništvo. I zapravo se otvara cijelo jedno polje apostolata za nas kršćane koji nekog doticaja imamo sa biznisom, da uđemo ne sa novim znanjem, sa novim dostignućima, novim inovativnim stvarima, novom tehnologijom, jer toga će uvijek biti, to nije na to fokus, ne treba na tome biti fokus, mi trebamo donositi ove stvarnosti koje oslobađaju ljudsko srce. Istinu, jer Bog ludo čezne za svojom djecom da iz laži uđu u istinu. Bog njih ljubi. Mi smo ih sad malo možda stavili u jednu kutiju ili smo ih stavili u jednu grupaciju ne dobrih ljudi, ali zapravo nismo se obrušavali na ljude, nego na stanja u ljudima, samim time na zloga duha, koga treba prozvati i otjerati u Isusovo ime.
a ljude želimo u ljubavi vratiti Kristu i pomoći im. Tako da je ovo jedno polje apostolata koje je neotkriveno. Mi se nekad fokusiramo previše možda na evangelizaciju već evangeliziranih. Pa jedni druge evangeliziramo neprestano, pa tješimo jedni druge. Puno je kuknjava, znaš. Ja gledam i koliko kuknjava postoji kod kršćana evangeliziranih. Koji uvijek nešto, nekom duhu samosažaljenja, uvijek nešto, uvijek, evo, ta uvijek moja... je taj križ pretežak. Ili ta moja muka mene čini posebnim. Znači, nemojte mi oduzimati tu muku, jer onda moram biti svakodnevan, a svakodnevan život mi je kriminal, to je koma, ne znam živjeti svakodnevicu, ne vidim tu ništa spektakularno, mistično, nego to samo sažaljenje, uvijek ja, kak si, a uvijek si ono kao, nešto, neko te ne razumije, svi su nešto protiv tebe, ono. I mi se s takvim stvarima neprestano bavimo, često, neprestano. Puno trošimo energije na evangelizaciju evangeliziranih. U biti se vrtimo oko sebe. Vrtimo se oko sebe. A tamo ginu ljudi sami usamljeni, koje ako uzmemo jednoga, taj jedan ima utjecaj na stotine drugih. I njegova preobrazba, novi život u Isusu Kristu, svjedočanstvo iskustveno, pa ja sam bio na tamnoj strani, sad sam na svjetlo i u punoj slobodi i pri zdravoj pameti i razumu kažem, ostajem na svjetloj strani. Iskustvo mi kaže, jeo sam s ove strane ograde, jeo sam i s ove. Ovdje je hrana ukusnija, ovdje je život. To mi sad iskustvo govori, vi nemate iskustvo. Ajde, dođite sa mnom, moji prijatelji. Dođite na ovo svjetlo, samo zagazite. Ostanite jedan dan, hranite se i procijenite. I tu je polje u koje se trebamo baciti i moliti Gospodina da nam ga otvori, da nam da silu pomazanja Duha Svetoga, da nam da ljubav, da nam da riječi spoznaje, riječi duhovnog otkrivenja, da nam da moći čudesa, da se njegova sila na našu riječ očituje. Na riječ nas, njegovih suradnika, njegove djece, njegove crkve. Evo, i zapravo mene to jako i privlači to polje djelovanja, najiskrenije. Ne da bih htio neke spektakle... Tu dosta već i radiš kroz godine u pa radim. Vlasnika firme, poduzetnika sa dosta ljudi, svojih vjerojatno dobavljača i poznanika u tome svijetu, imaš i takvo iskustvo rada. Radim tu i sretan sam, jer nekad i nama koji smo u evangelizaciji, koji smo i voditelji zajednica, voditelji timova, potrebno je nekad i osvježenje malo, upravo tih stvarnosti da se vrtimo oko sebe, iz formacije u formaciju, iz seminara u seminar, pa onda uvijek nešto kao novo moraš dati, nešto jače da bi mi bili vidljivi, da bi bili prihvatljiviji ljudima, da bi bili uvijek atraktivni. A to je jedna zasebna tema, možda atraktivnost u evangelizaciji. Svi trče. Znaš, mora sve biti objavljeno, samo promocija na Instagramu, Twitteru, Facebooku. Čekaj, što imaš protiv YouTube-a sad? Pa da se naš producent, režiser Neće, da nam zamjeri nešto. Ponizna duha iz srca skrušena. Platit će ti ručak. Platit će mi ručak, da. Da, ali znaš, to je stvarno, ta promocija postoje isto da najveći duhovna obnova ikad u gradu, veće slavljenja, prva duhovna obnova, prvi koncert. Stvarno to nisam od tebe očekivao. Poslovnog čovjeka da priča protiv marketinga. Aj, nećemo tu temu, to ćemo ostaviti za jedan... može. Za jednu novu epizodu. Znači, duhovni marketing. Da, ali i onda nama treba odmak i treba ti nekada ohrabrenje. Možda je tako je malo i palo mi nevjernom čovjeku i umorimo se mi isto i to treba uzeti u obzir. Treba nam i to neko ohrabrenje da stvarno Bog čini na drugim frontima i da vidimo da iz jednog reda vinograda da skužimo da ima i sljedeći, da postoji novi red.
Pa da, jer evangelizirani, ajde, preuzmite odgovornosti i živite. Znači, živi svoj svakodnevan život, tu je mjesto posvećenja i mjesto mira. I tu kad se čovjek smiri, kad tu uđeš u ulogu sluge, znači, a to je najveće polje, jer najteže biti uobičajan. Najteže biti uobičajan. Po obitelji. To treba Jerko reći da izreže i da najteže biti uobičajan, jer tu je muka, tu je borba, tu te nitko ne vidi, tu se boriš sa sobom. Nema promocije. U zajednici, ako hoćeš, i u firmi borimo se s drugima. Često puta su drugi kao kobajage i izvor mojih frustracija. Ovdje nema drugih. Ovdje sam ja. Ja sa malom djecom. Ne mogu mi djeca biti neprijatelji. Ja sa suprugom koja ti kaže neke stvari koje treba mijenjati. Ja koji njih želim prilagoditi sebi. Ja koji bih htio neko priznanje kom se ne da svaki dan iste stvari raditi. Jer me umara to. Nisam tako zamislio svoj život. Nisam tako zamislio biti evangelizator. Običaj. Se ja moram s ovim stvarima baviti. Dosta mi je toga. Pa si taksi služba, razvažaš djecu. Sve si što ne želiš biti uvijek. Nekad može to proći, ali ja to ne želim uvijek. Ja bih želio nešto drugo. I onda mi radimo egzibicije, onda bježimo, mislimo smirit će me zajednica, a tu se moramo obrušiti, smirit će me evangelizacija, frustrira me što nemam neku službu u zajednici, što me u firmi nisu dovoljno primijetili i onda radimo ludosti. Radimo projekte, radimo nešto senzacionalno da bi sebe nekako umirili. A kad si ti ovdje posložen i tu se poslagivaš u toj svakodnevici, ti ulaziš u mir. I tebi je dovoljno. Tebi je sad izlazak u zajednicu, izlazak u biznis, to ti je jedan teret. Jer ja sam ostvaren u služenju. U muci i radosti služenja sam ostvaren. Voditi zajednicu, biti u službi u zajednici, voditi firmu, biti neki u firmi je dodatni teret. Dodatni teret je. I kad si ti mal, kad si ti u svakodnevici, onda ti se događa duhovna preobrazba da ti želiš biti sakriven. Ja ne želim sad biti istaknut. To je primjer mističara i svetaca. Kad su se oni suobličili u Krista i kad su se suobličavali Kristu, oni su ulazili u intimu svoga srca gdje su s Bogom bili i nisu htjeli uopće nikakve primjere govoriti, nisu htjeli donositi neki nauk veliki, nisu htjeli davati sva duhovna iskustva, dok bi mi na lakat progovorili. Preko YouTube kanala. Gdje god. I onda recimo imaš primjer kod mističara gdje Gospodin dolazi, znači crkva priznaje te dnevnike i te objave privatne i nalaže mističarima napiši dnevnik. Da ove stvari nutarnje tvoga srca, moj i tvoj odnos bude ljekovit za duše. I zbog toga piši dnevnik. A osoba kaže ima stav prema Gospodinu, pa zar moram, Gospodine? Osjećam se nelagodno, neugodno. To ti je slično kao intima u bračnoj postelji. Znači, ne možeš doći i svjedočiti detalje intime svoje postelje. To radi budala. Je tako? Znači, to je nešto sveto za mene i moju ženu. To je otajstvo. Mi možemo govoriti, postoji problem bračne postelje. Otvoreno za život, to je nešto drugo. Ali nećeš ući u detalje. I tako je kod mističara. Ja sam smiren. I onda to mi kad preuzimamo taj smjer koji nam sveci govore, kroz koji nam sveci pomažu kako da lakše slijedimo Krista, mi se isto u sebi usmirujemo. Nemam potrebu biti voditelj nečega. Nije da mi je to wow, Ali ako me Bog šalje na to, pa imam potvrdu kroz duhovnika, kroz crkvu, kroz zajednicu, kroz biskupa, nadbiskupa, šta god, ok, onda ću to preuzeti. Ali ako mi to maknete, ja nemam problem s nikim. A preuzimaš još jedan teret služenja. Tako je. Ivane, za kraj, u tome tonu da završimo.
spomenuo si prije koju minutu, evo mi smo sad kao na svjetloj strani. Možda ti jesi, ne za sebe moram još razmisliti. Pa dok si god u moje prisutnosti. ne, dok smo u prisutnosti našeg producenta. I ovih reflektora njegovih. Da, reflektora. Mi smo nas. Evo mrak. To. Evo istina. Došla je istina. Da, ali svejedno, na ovoj smo strani, trudimo se biti gospodinovi, trudimo se kušati njegovu ljubav. Kao što si rekao, trudimo se uzvratiti na milost koju smo primili. Međutim, svejedno smo slabi. Da. I svejedno padamo. I često smo nemoćni jako. Kao vođe. Šta tada? Kad smo slabi, nemoćni, bijedni i kad se usudimo to priznat. Šta se događa u tom trenutku? Pa događa se novi život u Duhu Svetome. Događa se novi život u Duhu Svetome, jer mi priznajemo, mi sve pričamo, mi sve možemo pričati, a ne živjeti, jel? Mi možemo sve lijepo dobro objasniti, a da to ne bude naša stvarnost svakodnevna. I tako isto mi pričamo o toj nemoći, o tome volimo to govoriti kao nešto što nas treba sve obilježavati, a zapravo pokazujemo koliko tu nemoć živimo kroz molitvu. Mm-hmm. Nemoćan čovjek, on moli. Ne moli samo iz osjećaja nemoći, nego iz priznanja vlastite bijede. Mm-hmm. Ne nemoćan sam pa molim, kad bude moćan neću moliti. Kad mi se nešto usliši. Što isto imamo primjere, ohoho. Na susretima sam, moli za mene, mogu doći na osobnu molitvu. Kad se ostvari želja, neka muka, znam da bih trebao dolaziti, ali ove 3 godine su ovak prošle što me nema na susretima i što ne svjedočim Božju blizinu drugim ljudima kojima je to potrebno. Dakle, molitva nama, kroz molitvu mi sebi priznajemo koliko smo ušli u to iskustvo nemoći. I koliko priznajemo da smo ništa. Molitva je tako normalna stvar i tako zdrav pokazatelj u kakvom sam ja duhovnom stanju. Mi naravno moramo razlikovati momente u životu, trenutke u našem životu koji nam pomažu ili nam odmažu, to jest sprječavaju nas u višesatnoj možda molitvi. Dakle, imamo period u životu kada, ali ako imamo stav molitve, kada je zaista molitva sve što radim. I u sve ubacujem molitvene vapaje, u sve ubacujem molitvu srca, zahvale, pomoći, zagovora, prošnje i tako. Dakle, i onda imamo okolnosti gdje je razboritije i teže i plodonosnije fizički raditi, hraniti djecu, spremati, igrati se s njima, biti sa njima, pomagati, mučiti ih, učiti sa njima i šta ja znam. I onda moliti još uz to koliko možemo i imamo razdoblje kad su djeca odrasla, kad imam puno više vremena da uđem u intimu umne molitve i srcem pred Gospodina. Jel? Ali molitva je pokazatelj svega. I onda kad uđemo u to iskustvo nemoći, ne moramo ga se bojati. Ono je strano čovjeku, ono nije prirodno. Nije prirodno čovjeku ući u nemoć. Potpuno strano pojmu vođe u ovome svijetu. Dakle, ako nešto ovaj svijet očekuje od vođe, to je da bude moćan. Odnosno, ako nešto ne podnosi u vezi vođe, to je nemoć vođe. Da, nemoć je jednako slabost. Da. No, mi se, kad pričamo o ovome, moramo po meni zadržati na razini kršćanskih vođa koji imaju iskustva živoga Boga, ne nominalnih kršćana, nego iskrenih, istinskih, iskustvenih kršćana.
Mi, po meni, trebamo biti taj primjer vođa, nemoćnih vođa, nemoćnih lidera. I donosi taj primjer da je moguće da budemo plodonosni u Kristu, da budemo blagoslovljeni, i ako se zadržavamo u tom poslovnom segmentu, da i poslovi naši funkcioniraju unatoč našem jasnom priznanju i življenju vlastite nemoći. Mi ne možemo to od njih tražiti u svijetu. Poslovni vođe, oni budu nemoćni onda kad ih stisne, kad im se biznis raspada. Oni su nemoćni što su savladani. Oni nisu dobrovoljno nemoćni. Tako je. A mi ulazimo dobrovoljno. Oni nisu ranjivi, ja bih rekao. Tako je. On je sam poražen trenutno. Da, nemoć pred okolnostima nije isto što i život ranjivosti, život otvorenog srca, koje kaže, ok, ja jesam slab. Ja se otvaram u toj slabosti jer mi je potrebna milost. Otvaram se mudrosti koju Gospodin nadahnjuje kroz druge ljude. Koji mi žele pomoć, koji mi mogu pomoć. Želim se suočiti sa svojim sramom zbog svoje ranjivosti i svoje slabosti. Želim se obračunavati sa time jer se tu krije prilika za milost. Tako je. Za izlječenje, za ozdravljenje. Tako da evo, da, u tome možda sam htio, u toj riječi sam htio i završiti. Ako imaš nešto još za dodat za kraj, neku poruku poslati vođama u crkvi i u svijetu, pa ćemo se kratko i pomoliti za njih na kraju. Može. Pa poruka je, nemam neke poruke da poručujem nešto, ali evo, uđimo u to i zamolimo Gospodina to iskustvo istinskog služenja i samim time i iskustvo nemoći. Zamolimo Gospodina da nam da to iskustvo, da nas drži za ruke u tom iskustvu, da prođemo kroz to iskustvo kao pobjednici. Kao pobjednici. Nemoćni, a opet jaki. Što Pavao kaže, smeće ovoga svijeta. Svima smo sve, a uvijek smo Kristovi. Da poto nekoga pridobijem. Da. Tako da evo. I hvalim se svojim slabostima. Tako je. Evo, hoćeš kratku molitvicu onda za kraj povesti. Može. Evo, dobri naš, divni, lijepi Gospodine, Isuse Kriste, blagoslijamo te, blagoslijamo tvoju svetu službu poniznoga sluge, iako si vječni gospodar svega. Hvala ti što si postao čovjekom. Hvala ti što u tebi kao pravome čovjeku imamo istinski primjer jednoga lidera, jedne muškarčine, jednoga heroja, jednoga uzora. Hvala ti, Gospodine, što si nam pokazao da kada smo slabi, da smo onda najjači. Evo, kao ti kada si bio najslabiji na licu zemlje, dok si visio na križu, dok si umirao u zadnjim sekundama svoga svetoga i časnoga života, tad se pokazala najjača snaga tebe kao čovjeka. Jer si pobjedio đavla i otkupio si naš grijeh, naše živote, naše slabosti. Poražen, ti si bio pobjednik. Hvala ti na tome iskustvu, Gospodine. Hvala ti što si nam zavrijedio po svojim svetim zaslugama da možemo uvijek slabi oslanjati se na tebe i u tebi biti jaki. To je čudesno, Gospodine. Ja želimo te moliti za sve one koji će nas gledati, a kojima je potrebno to iskustvo nemoći, iskustvo radosti u nemoći, iskustvo novog života u nemoći, ali isto tako u služenju. Evo, da ih dotakneš, da im podariš tu milost, kao i za sve one u svijetu koji ovo nikad neće gledati, a koji sada žive na čijim životima su tvoje svete oči uprte, da ih dotakneš, Gospodine, da im učiniš, evo, i po ovom našem zajedništvu, po ovoj molitvi,
u kojoj ti prebivaš, da učiniš transformaciju njihovih srdaca, uma, duše i duha. I ako želiš, Gospodine, upotrijebi nas, svoje beskorisne sluge, da im možemo poslužiti, pa da se onda zajedno radujemo kao sinovi i kćeri jedinoga dobroga Oca našega. U Isusu Kristu, po Duhu Svetome. Amen. Amen. Hvala ti, Ivane. Hvala vama, dragi prijatelji. Evo, to je sve za danas. Ostanite nam blagoslovljeni, radosni i pomalo nemoćni. Do sljedećeg puta. Odjavljujemo se. Do sljedećeg puta na jednoj nozi. Na jednoj nozi. Amen.